10 malih hidroelektrana unutar korita rijeke Save trebalo bi biti izgrađeno u narednim godinama. To bi, vjeruju autori projekta, omogućilo niz benefita, kako energetskih i vodoopskrbnih, tako i za širenje Zagreba prema Savi. Da je vlada prepoznala značaj projekta, istaknuo je i ministar jednog od najvažnijih ministarstava koje će sudjelovati u njegovoj pripremi. Podsjetio je da je još 2013. donesen zaključak o utvrđivanju načina pripreme programa zaštite, uređenja i korištenja rijeke Save i zaobalja od granice s Republikom Slovenijom do Siska. Projekat Zagreb na Savi je izuzetno potreban kontinentalnom dijelu Hrvatske. To je veliki projekat, on je dosta solidno i dobro razrađen, ali sad moramo krenuti u višu brzinu i moramo početi i djelovati i pronalaziti prava rješenja. Danas o tome govorimo. Ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja priprema izradu državnog prostornog plana u kojem će se sve što se isplanira i ugraditi, tako da olakšamo sve buduće projekte. Uređenje rijeke Save neće omogućiti razvoj samo Zagrebu, već i Zagrebačkoj županiji. Zato je iznimno važno da svi oni koji bi trebali sudjelovati u projektu blisko surađuju. Ja se nadam da će to pokrenuti to da međusobna povezanost državnih institucija, ali onda i drugih dionika, donijet će do toga da nastavak projekta ide tim smjerom i da se, recimo, ne razvijaju vodni objekti kontra ili nekoordinirano sa hidroenergetskim potencijalom, ali i drugim stvarima koje su bitne za razvoj ovog projekta. Zagreb na Savi, Hrvatska na Savi i u gradu Zagrebu smatraju jednim od 5 najbitnijih državnih projekata. Zato i ne sumnjaju u njegovu realizaciju. No dok se to ne dogodi, grad će Zagrepčane na obale Save vratiti na druge načine, pa tako i pompozno najavljivanim, ali nikad realiziranim projektom aktivnosti na Savi. Što se tiče privremenog režima korištenja obala rijeke Save, mogu sa zadovoljstvom, evo vam danas i premijerno reći, da smo prošli tjedan zaprimili ugovor, prijedlog ugovora od strane Hrvatskih voda. Taj ugovor će omogućiti gradu Zagrebu da uzme u zakup na 5 godina obale rijeke Save u cijeloj dužini, znači, koja se prostire gradom Zagrebom. To je enormni iskorak jer po prvi put će grad Zagreb moći gospodariti tim prostorom jer, kao što znate, on je u vlasništvu države. Projekt Hrvatska na Savi, projekt budućnosti Zagreba i središnje Hrvatske, izrađen je pod pokroviteljstvom Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, čiji je potpredsjednik istaknuo kako se njegova realizacija više ne smije prepuštati generacijama koje dolaze. Ukupna vrijednost projekta jednake mogućnosti svima za bolju budućnost Hrvatskog Zagorja iznosi 1,5 milijuna kuna. S provedbom je započeo 5. rujna 2018. godine. Prijavitelj projekta je Gradsko društvo Crvenog križa Krapina. Projekt se provodi na području cijele Krapinsko-zagorske županije. Vrijednost projekta vidimo da je skoro gotovo 1 500 000 kuna, dakle gotovo. Projekt je sufinanciran bespovratnim sredstvima iz Europskog socijalnog fonda. Trajanje tog projekta je, dakle, 24 mjeseca, rekli smo, na području cijele županije, a ciljana skupina su nam, dakle, nezaposlene osobe, pripadnici, dakle, marginaliziranih skupina. Projekt se provodi kroz socijalno mentorstvo kako bi se pružilo osposobljavanje osobama koje trebaju pomoć kod integriranja u društvo. Posebno se ovdje ističe zapravo i aspekt vezan uz polje obrazovanja i zaposlenja, odnosno daje se naglasak zapravo osnaživanju pojedinca kako bi se utjecalo na promjenu u statusu, znači iz pozicije socijalne, odnosno ekonomske isključenosti prema njegovoj ponovnoj uključenosti u društvo. U ovoj projekt su aktivno uključeni centri za socijalnu skrb iz Donje Stubice, Zaboka i Zlatar Bistrice i Krapine. Ovi europski projekti, znači sami fondovi, jesu zamišljeni upravo na ovaj način. Znači, mi svi u našem svakodnevnom poslu i Centra socijalne skrbi i Zavod za zapošljavanje skrbimo o tim korisnicima, ali upravo ovi europski projekti, znači, zahvaljujem se vama tu na velikom trudu, znači, pružaju taj određeni nadstandard usluge. Prije 4 godine krenula inicijativa za uređenje novog prostora u kojem je društvo Crvenog križa Krapina danas. Vidimo da se od tog trenutka počelo puno toga događati, puno projekata se provodi. Sigurno da
je to rezultat svih onih koji upravo rade u županijskom i gradskom društvu, ali svakako je tome pridonijelo i to što su dobili one uvjete koji su im bili nužno potrebni. Ovako velike projekte bilo nezamislivo realizirati prije 5 godina jer nije bilo financiranja iz europskih socijalnih fondova. Danas zapravo nije problem naći partnera na projektu, da pače mora se neke i na neki način koristiti na drugi način, a da nisu sami partneri ili partnerstvo ograničeno. Ciljena skupina projekta su i stručnjaci koji kroz različite djelatnosti rade s nezaposlenim osobama, te će se raditi na povećanju njihovih stručnih kapaciteta. Filozofski fakultet u Splitu domaćin je još jedne znanstvene konferencije na temu okoliša i književnosti pod nazivom Sea Change, koja traje 2 dana, nakon čega seli na Vis. Konferencija tematizira ekokritiku, odnosno čitanje književnosti iz ekološkog aspekta, i analizira poveznice između književnosti i prirode kao cjelokupne ekosfere kojom smo okruženi i koja pronalazi svoj izraz u književnosti. A koliko je ova konferencija značajna za Filozofski fakultet, otkrila nam je dekanica. Ova konferencija je iznimno važna iz više razloga. Prvo, onaj, rekla bih, tehnički razlog, a to je da ovo međunarodna znanstvena konferencija iz područja književnosti, tako da automatizmom je i važno za naš fakultet i za naše sveučilište zbog, naravno, znanstvenih kontakata sa našim stručnjacima i kolegama u inozemstvu. Međutim, ono što je, rekla bih, još važnije, to je sami sadržaj konferencije. Ona je po tom pitanju vrlo specifična jer povezuje, odnosno donosi kritičku književnu misao s jednog potpuno, rekla bih, pomalo neuobičajenog, ali vrlo aktualnog aspekta, a to je ekokritika. Dakle, ova konferencija predstavlja zapravo dubinsku analizu odnosa između književnosti i ekosustava. Konferencija je otvorenog tipa te svi zainteresirani mogu doći i poslušati izlaganja delegata i stručnjaka iz ovog područja, a među njima je i Adeline Jones Putra sa Sveučilišta Surrey, koja je istaknula važnost ekoloških pitanja i njihovu povezanost s književnošću, posebice ljudskom kreativnošću, koja itekako može dati sve odgovore, a oni se kriju u nama samima. Well, there's no doubt that we are in a changing world. Nema sumnje kako se svijet i klima mijenjaju, a s tim se čovjek mora suočiti. Nije samo problem u dobivenim znanstvenim dokazima, već je potrebno komunicirati s ljudima i upoznati ih sa situacijom. Za tako što nema boljeg načina od književnosti i pisane riječi koja bi potaknula ljude da razmisle i izvizualiziraju što to klimatske promjene donose. Da trebamo posvetiti više brige o okolišu i promjenama koje se događaju, većina niti ne razmišlja, iako trenutni podaci pokazuju itekako negativne trendove, posebice, primjera radi, plastike u oceanima i moru, koji smo, priznajte, svjedoci često puta, a samim tim i krivci. Bogat program ovogodišnjeg adventa u Petrinji, koji će trajati punih 36 dana, osigurao je ponešto za sve uzraste. Tako će Petrinjci, mali i veliki, imati priliku uživati u brojnim koncertima, radionicama, scenskom prikazu Isusova rođenja, ali i gastronomskoj ponudi tradicionalnih jela. Jer utorak u Petrinji, tradicionalno sajmeni Petrinjski dan, postao je gastronomski utorak. Mjesto je to pripreme kao i degustacije tradicijskih jela uz prigodan glazbeni program. Ja mislim da sve ono što je tradicionalno da treba čuvati, da treba čvrsto držati u svojim rukama, da to ne treba ispuštati, i sve ono što možemo u ovih mjesec dana sljedeći vidjeti kroz prvi, drugi, treći, četvrti advent pa sve do, znači, Božića, želimo popuniti sadržajno naš park prije svega jednom dobrom pričom, petrinjskom pričom, gostoprimstvom, ljubavlju prema ljudima i svemu onome što advent nosi. Advent je taj koji daje svima nama jednu određenu nadu. Ukusni zalogaj u središnji Petrinjski park privukli su brojne Petrinjce, jer birati se moglo između domaćih kruha s mašću, sira, kobasica kao i gulaša. I ono što imamo najtradicionalnije, a to je ipak hrana i proizvodi koji su sa ove naše Banovine uvijek bili temelj razvoja stočarstva, ratarstva i svih ostalih proizvoda kroz gigant koji je bio Gavrilović sa 5000 nešto ljudi, i gdje su ljudi kroz povijest u tih zadnjih 300 godina naučili stvarati nove vrijednosti. I to je ta petrinjska kobasica, to je ono što smo mi
u jednom trenutku izgubili, to su nam oteli neki drugi. Kako bi na najbolji način organizirali ovogodišnji i bogati program Petrinjskog adventa, grad je uputio i javni poziv. Nastojali smo da ima programa za djecu, dakle ono što nam je uvijek najbitnije, da naši mališani imaju trenutak za sebe, da se zabave, pa onda ovako gastronomski utorak, dakle da se i našim ljudima ponudi, ali i da se prisjetimo na neka stara tradicijska jela koja možda negdje više i više se ne prakticiraju, ali dobro se podsjetiti jer ipak je to ono najfinije i najslađe, pa do svih onih glazbenih programa, odnosno koncerata. Želim da svake godine advent u Petrinji bude ljepši, da bude bolji, da privučemo mnogo ljudi, puno ljudi koji su slučajni prolaznici i da kroz Petrinju ljudi ne prođe, nego da stanu i da se upoznaju sa dragim i dobrim ljudima koji su kroz povijest lupili dobre temelje. Onih koji su ostavili svoj trag kako bi Petrinja bila grad kakav danas poznajemo, iznimno je mnogo. Kao što je i mnogo čuvara višestoljetne bogate baštine Petrinjskog kraja, koja kroz ovogodišnji advent u Petrinji ima još jednu priliku predstaviti se javnosti. Prosinac je najljepši mjesec u godini. Pozitivno raspoloženje uz pregršt emocija karakterizira i slatko iščekivanje nadolazećih blagdana. Upravo stoga otvoren je još jedan advent. Ovoga puta u malom gradu unutar grada, advent na kampusu. I ove će godine studenti i mladi, posebice oni koji studiraju izvan mjesta prebivališta, osjetiti čari adventa. Otvorenju je prisustvovao i župan Blaženko Boban koji je studentima uputio i prigodnu poruku. Svim studentima, svim mladim ljudima, ma svim građanima naše Splitsko-dalmatinske županije, neka je sretno ovo vrijeme mira, veselja, nade i neka sa ushićenjem i zadovoljstvom puni sreće kako bi se njihova vlast umnožila, dočekaju taj trenutak rođenja Isusa Krista. Advent na kampusu održava se već treću godinu zaredom i može se reći kako postaje prava tradicija. Što je novina u odnosu na lani, te kakva su očekivanja, otkrili su nam iz Studentskog centra Split. Dakle, predblagdansko je vrijeme, zato i je ovo sve skupa organizirano radi naših studenata na prvom mjestu, a i njihovih profesora da u ovo vrijeme i učenja i studentskih obveza ipak malo dadu oduška evo ovdje kroz ove programe koji će se događati. Programi su nešto također bogatiji nego je to bilo do sada, tako da će se događati i književne večeri, događat će se i večer klasične glazbe i isto tako bit će angažirani jedan disk džokej za svakog ponešto. Uz zanimljivi i raznovrsan program ukusnih zimskih delicija po prigodnim cijenama za studentski džep neće nedostajati, a za dobru atmosferu nadolazećih dana pobrinuće se dakako mladi glazbenici. Stoga smo na samom otvorenju pitali studente kakva su im očekivanja. Dobru zabavu, dobar provod, dobru atmosferu, da, dodaziv ljudi, da, studenata, dobre cijene. A ove godine očekivam, evo opet malo bolje nego lani, da bit će tu dnevnih kava i dnevnog druženja i... Adventsko izdanje na kampusu trajaće sve do 20. prosinca, a radno vrijeme je do ponoći, jer ipak radnim danom fakultetske obveze i spremanje kolokvija ne pita. Nadamo se kako će uz sve i vrijeme ove godine poslužiti. Vinifikacija škrleta na amaterskoj i profesionalnoj razini bila je tema ovogodišnje večeri škrleta i moslavačke kuhinje, koja je održana u vinskom podrumu u Popovači, ponosu tamošnjih vinogradara i voćara. Moglo se čuti kako ove godine vina koja su radili amateri ne zaostaju od onih koje su radili profesionalci. Mladi škrlet 2018. godine, pokušat ćemo napraviti radionicu, to jest vinifikaciju vina amaterskih, u odnosu na profesionalce, da vidimo gdje se amateri nalaze u odnosu na naše profesionalce. Zašto škrlet? Zato što je škrlet brend našega kraja, zato što je škrlet naš ponos, ono za što mi živimo, mi mali vinogradari, a tako i svi ostali ljubitelji vina u Moslavini. Večer su obogatili svojim nastupom članovi kulturno-umjetničkog društva Stružec, a nakon toga je uslijedila prezentacija moslovačke hrane koju je pripremila Popovačka udruga kuhara. Gosti su mogli kušati moslovački gulaš, šarana u kukuruznom brašnu,
patku u marinadi od škrleta i meda s mlincima, bakine žgance i moslovačke špekfileke. Manifestaciju je svojim dolaskom podržao i zamjenik župana Sisačko-moslovačke županije, koji je istaknuo da je škrlet vladar moslovačkih obranaka i statusni simbol ove regije, te da zaslužuje veću prepoznatljivost. Jako bitno u onome što nastojimo, a to je brendiranje škrleta, kako bi ljudi što iz područja Popovače, šireg dijela možda Moslavine, pa i ovog središnjeg dijela Republike Hrvatske, bili što više upoznati sa kvalitetom i vrijednošću tog proizvoda. Evo, nadam se da ćemo večeras svi zajedno imati jedno ugodno druženje, da će škrlet zasjeti u punom svjetlu i da ćemo svi otići doma sa jednim dobrim, pozitivnim vibracijama i emocijama vezanim uz samu sortu škrlet. I gradonačelnik Popovače došao je odati počast vinu, sorti škrlet koja je autohtona i jedinstvena u svijetu. Odati, ajmo reći, počast vinu i ono što nam je Bog dao ove godine, a to je izuzetno kvalitetnu i dobru godinu, a ona je dala toga da imamo kvalitetna vina i kvalitetan škrlet. Evo, večeras ćemo prije svega zajedništvom, kušanjem vina, jela, druženjem, izmjenjivanjem iskustva i na neki način i promovirati ono što mi želimo, a to je naša minska sorta škrlet, za koju se još uvijek treba čuti ne samo ovdje u Hrvatskoj, već izvan nje, kako bi ona zaista postala brand čitavog kraja i na taj način omogućila da naši vinari svoj škrlet lakše, a mogu reći i skuplje prodaju. Dobre vibracije večeri na kojoj su se sljubili tradicionalna moslavačka kuhinja i škrlet upotpunili su tamburaši. Vijećnica Dječjeg gradskog vijeća Lucija Stančin zaslužna je za stvaranje slikovnice o gradu Bjelovaru, koja je ove godine dobila povelju za najakciju Saveza društva Naša djeca Hrvatske. Slikovnicu ne samo da je sama napisala, već ju je i ilustrirala, rečeno je na prijemu održanom u gradu Bjelovaru. To je jako velik širok pojam tema, pa smo sve nekak sastavile na papir i između svih tih tema odabrale jednu koja onak super paše. A tema slikovnice je šetnja Bjelovarom. Znači, kroz tu šetnju opisuje cijeli grad Bjelovar, znamenitosti, kulturu. Pazile smo točno da se može čitati djeci od 5 godina do starim osobama, tipa od 60, da nauče nešto novo i tako. Ja sam više služila samo kako malo usmjeriti tu priču, možda dodati koju ideju, ali naravno cijeli taj projekt, na njemu smo odnosno radile zajedno. Znači, ona je predlagala, znači stalno je to bio nekakav zajednički dogovor i zajednički projekte. Ovo je isto jedno iskustvo i za mene i ja sam ponešto iz ovog zajedničkog rada naravno naučila, tako da zapravo s njom je vrlo lako surađivati. Nekako smo odmah na prvu kliknule, kako bi se reklo, pronašle zajednički jezik, tako da cijeli projekt je tekao zapravo jako glatko. To je povelja na nacionalnoj razini. Evo, moram istaknuti to da od kad društvo Naša djeca sudjeluje i svake godine se dodjeljuju dvije pohvale povelje i priznanja vezana uz projekte društva Naša djeca i vezano uz akcije, da svake godine dobijemo ili povelju ili pohvalu ili proglase među onih 10 najakcija, tako da evo, vrlo smo uspješni u stvari u osmišljavanju tih projekata. Treba reći kako je kao nagradu za najbolje napisanu i ilustriranu priču Lucija dobila tiskanje slikovnice koju je i uručila čelnicima grada Bjelovara. U mjesecu mira i blagostanja i vremenu do Šašća i u Muzeju grada Splita nastavljaju s odličnim i prigodnim postavama. Mi ovdje u Muzeju grada Splita nudimo jedinstveno do Šašće. Zbog čega? Svugdje imamo u gradovima slična na javnim prostorima do Šašća, a ovdje u muzeju imamo ono što Muzej grada Splita posjeduje, ima i čuva, a to su predmeti koji svjedoče kako se u tradiciji dočekivao Božić i kako se ispratio Badnji dan. Tako da imamo dvije slike, imamo jednu u romaničkoj kući koja je, to vam moram kazati, stara više od 1000 godina. Dakle, u sklopu Muzeja grada Splita je kuća koja je
jedinstvena, koja je sačuvana u svojoj izvornosti, koja je jedina tako civilna sačuvana kuća u gradu. U njoj smo stavili prikaz jedne Banje večeri u suradnji s Etnografskim muzejom u Splitu. Ovdje imamo gospodski Božić, znači to je tinel, jutro, budimo se, Božić je jutro. Božićno jutro u tinelu iz Tijardovića vremena prikazuje što se u građanskoj obitelji jelo i pilo, te kako se ukrašavao dom. Ovdje vidimo jedan tipičan građanski tinel, odnosno salon sa salonskim stolom na kojem su zapravo ti naravno suhi kolači, mandulat, medenjaci, paprenjaci, anancini. Vidimo još i ušećerene bademe. To je ono što su, to je jedan, dajmo reći, bogati sloj građana sebi mogao priuštiti u to vrijeme. A prikaz Banje večeri u Velom Varošu jedna je sasvim drukčija slika. To je jedna Banja večer, ajmo reći, na početku 20. stoljeća, gdje su na stolu ćete vidjeti čašu vina, prošek, vidjet ćete orahe u ljusci, vidjet ćete suvice, jel, grožđice, također fritule. Tako je nešto skromniji Božić, ali ipak svečano obilježen Božić, odnosno Banja večer. Došašće u Muzeju grada Splita prava je prilika za svakoga da otvori svoje srce i doživi onaj pravi, istinski Božić. Najstarije natjecanje u umjetničkom klizanju je Zlatna pirueta, koja se ove godine održava po 51. puta u Zagrebu. Svečano otvorenje natjecanja je 5. prosinca u popodnevnim satima. Sutra ćemo u 6 sati imati otvorenje. Sportski event će trajati do subote na večer. Subotu na večer završavamo sa revijom od 8 do 22 sata. Prijavljeno je 175 klizača u svim kategorijama koje imamo iz 38 zemalja i to je do sada rekordan broj prijavljenih. Zlatna pirueta ove godine je pripremila mnogo kategorija u kojima će se klizači moći pokazati. Imamo muški solo, ženski solo, imamo plesne parove i imamo sportske parove. Svakako će nastupati hrvatske nade koje za sebe nižu brojne uspjehe. To su sigurno najjači naš adut, to su Lana Petranović i Antonio Suza koje ste vidjeli na ovoj presici. Zatim imamo dvije juniorke koje bi trebale nastupiti, to je Ana Kosić i Katarina Kitarović. I u seniorskoj konkurenciji imamo prijavljene Patriciju Skopančić i Hanu Cvijanović. Za Hanu Cvijanović je važna napomena da je Hana prošli tjedan u Budimpešti u petak osvojila bodove za nastup na Evropskom prvenstvu. Jedna od klizačica koja će nastupati pred zagrebačkom publikom nam je otkrila svoje dojmove te koliko je spremna. Živimo i treniramo u Moskvi. Došli smo sada u Zagreb prošli tjedan da otvaramo ledeni park na Tomislavcu i da se pripremimo za piruetu ovaj tjedan. Dosta smo se pripremali. U Moskvi su bili naporni treninzi zadnjih 2 mjeseca. Bili smo na dosta natjecanja. Pripremali smo tehničke i umjetničke elemente, kondiciju i mislim da smo spremni pokazati najbolji program. Grad Zagreb iznimno je ponosan što može ugostiti veliki broj klizača u Domu sportova, gdje će imati priliku pokazati umijeće svog klizanja. Grad Zagreb je uvijek bio dobar domaćin sportskim priredbama, pa tako i ova 51. kao što smo imali prilike čuti, najveća do sada u gradu Zagrebu, dobro došla i posebno nas raduje. Uz velika adventsko veselje u gradu Zagrebu i ljude koji ga obilaze, velika stvar je što imamo najveću kremu svjetskog klizanja ovdje upravo u Domu sportova u ledenoj dvorani. Veliko natjecanje traje do 8. prosinca.